Ovo iza mene je štala koju smo napravili, podigli zajedno sa mještanima i volonterima općine Tribunj. Kupila je turistička zajednica 8 tovara, a još jednog smo imali od prije koji ćemo upravo smjestiti ovdje, gdje će biti atrakcija za sve turiste i mještane Tribunja. Ona je prvi došla, pa smo ga morali odvojiti. Dok se ne upoznaju malo. To sve odnesimo. Ovo su ovdje naši tovari. Evo ima ih 9. Ovo je njihov privremeni dom i oni jedva čekaju se prebaciti na naš ranč koji smo izgradili upravo za njih. U našem stadu imamo 3 skotne kele koje će uskoro se okotiti negdje u 9. mjesecu i time ćemo širiti naše stado. Već ovo lito i vi možete biti dio višegodišnje tribunjske tradicije. Dođite 1.8. na tradicionalne tribunjske magareće trke.